je 8, a samo su 4. Ništa, da bude izvlačio i širic. Pa bolje da smo u parovima. Budemo svi na računima. Ja uvijek najmanje izvlačio širicu. Pa kad uvijek ne izvlačiš od rica, možeš odnaditi. A, mi smo ipak uspravaši. Sigurno ćemo ići u bolje škole, mi su bolje računali. Da, a kaj budu naši prijatelji iz nižih razreda? Ništa, budu opet izvlačili širice kao mi. E da nam je barem samo jedno novo računalo. Ekipa, radi situaciju. Ja sam na pravi pol u školi, ali pošto mi je kompjuter začekao, ostatak sam odlo. Ja sam mislim da počeo u školi, a mi se računalo resetiramo i sve se ljubi. Pa normalno bi se sve izgubilo kad ne spremaš ništa na mjede. Ej, da imamo koje novo računalo, ne bi bilo nije. Ej, da ja dobijem na lotu, ja bi svakom učinu kupio. Ej, ekipa, ste vidjeli ono novo računalo? Da, imam je sve tiš. Da, ja sam njega rada. A kao te te procesu? To ne može biti samo sanje. Da, samo sanje. Znate, mi smo škola od 73 učenika i svaki učenik ide na satu informatiku. Da. Uz informatiku, mnogi učenici polaze na informatičku grupu. Svi ćemo mi jednog dana biti informatičari genijalci. Ova škola da će sad biti genijalci. Da, u pravu su. Primjerice, naša Matija je osvojila prvo mjesto na županijskom maticanju skoro. Ne samo to, nego osvojila je treće mjesto na županijskom maticanju iz matematike. Osvojila je prvo mjesto na maticanju iz prve pouči. Pa pogledajmo malo na jednu, iz petog razreda. Koja je upućena na državno natjecanje iz likovne kulture. Dođemo i tu na školski športni klub, koji svoje četvrto mjesto u svojom tenisu i rukometnoj nogometu. Ima tu još puno učenika i učenici koji su ostvarili zapažne rezultate. Ma, iz povijesti, geografije, fizike, kemije, biologije. Pravi smo genijalci. Gdje bi nam bio kretan učenik? Voliš li ti informatiku? Da. Zašto? Zato kad učimo, na pidu smo i na svemu i još i kad igramo igrice. A što ti misliš o računalima u našoj školi? Da niš ne valjaju. Zašto? Kaj štekaju cijelo vrijeme i kad bi se raka i oču upaliti da mi pol ure treba. Ti si koji razred, Saško? Prvi. Prvi razred. I znači od početka ideš na informatiku, je li tako? Da. Što bi ti volio raditi na novim računalima? Igrati kako, GTA 5. GTA 5. A zašto to ne možeš na našim računalima? Kad su preslaba. I? Spora.